Pútniče, javi domovini da ovdje mrtvi leži moštujući zakone naših očeva. Riječi su ovo utisnute u kamenu podnos spomenika u groblju u Pidrišu u općini Uskoplje, gdje se održala komemoracija za poginule hrvatske branitelje, među kojima je i 13 pripadnika brigade kralja Tomislava. Nakon prikladnog govora u čast Jürgena Schmidta, Joze Jurića, Grge Krištića, Vladimira Galira, Stipe Čavara, Andreasa Kolba, Ronalda Davida Frela, Bože Vrgoča, Ljubomira Radoša, Ante Drmića, Joška Kapetanovića, Pave Terzića i Blažimira Šerića, održano je svečano polaganje vijenaca i paljenje svijeća. Vijence su položili i svijeće upalili obitelji poginulih, predstavnici Tomislavgradskih braniteljskih udruga, predstavnici općina Tomislavgrad i Uskoplje, te predstavnici udruga iz Domovinskog rata iz Uskoplja. Nakon polaganja vijenaca održana je sveta misa koju je predvodio fra Mato Topić. Danas smo ovdje da bi se sjetili ovih ljudi koji su dali svoje živote za opstojnost hrvatskog naroda i katoličke vjere. Znači da nakon 30 godina od njihove smrti jedno što nam ostaje dati počasti, obilaziti njihove grobove i zahvaliti se na svemu što su učinili za hrvatski narod i na nama je da ih ne zaboravimo i da nastavimo na onom mjestu gdje su oni stali. Hvala. Evo gdje smo se danas okupili ispred organizacije općine Tomislavgrad i udruga predstavnika Domovinskog rata da iskažemo počast svima onima koji su sa područja Tomislavgrada poginuli, dali svoj život za obranu naše domovine, a koji s porijeklom iz Tomislavgrada. Još jednom hvala njima svima i pokoj vječni.